Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Ukusna štrudla od sira s gotovim korama pravi se brzo i lako, a okus joj je savršen. Rado je spremam tijekom cijele godine jer je vole baš svi, a bit će izvrsna u svakoj prilici. Za smjesu za premazivanje trebamo 100 ml mlijeka i isto toliko ulja, pa ćemo ih pomiješati. Pripremljenu smjesu ostavljamo sa strane. Nakon toga ćemo napraviti nadjev. U veću posudu razbit ću 2 jaja i zatim ih izmiješati. Dodajem 500 g svježeg kravljeg sira, pa ću ga spojiti s jajima, a nakon toga i 200 g kiselog vrhnja. Na kraju dodajem 2 žlice griza, pola praška za pecivo i žličicu soli, te ću sve završno izmiješati. Pripremila sam ukupno 8 kora, a po jednoj štrudli idu 2 kore. Na podlogu ćemo staviti prvu koru i premazati je sa smjesom mlijeka i ulja. Preko stavljamo drugu koru koju također treba premazati. Zatim ću staviti četvrtinu nadjeva i rasporediti ga. Nadjev razmazujemo tako da prekrijemo oko 3/4 kore te ostavimo 2 cm sa strane. Prvo ćemo prema unutra savinuti obje bočne strane i to ovaj dio koji nisam namazala, a nakon toga ću zarolati štrudlu. Štrudlu prebacujemo na protvan od pećnice prekriven papirom za pečenje. Na isti način ćemo napraviti i preostale štrudle i dobiti ukupno 4 komada. Štrudle na kraju treba premazati smjesom mlijeka i ulja. Peku se u zagrijanoj pećnici na 200 stupnjeva 25 minuta. Kad su gotove, spremne su za posluživanje, a savršene su kako tople, tako i kad se ohlade. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i ostavite komentar, te ne zaboravite zapratiti naš kanal i stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte možete naći i na web stranici receptura.com. Bye!